što je roditeljska pretilost. Roditeljska pretilost određuje je li dijete gojaznih roditelja ili ne. Iako to nije zajamčeni pokazatelj, roditeljska pretilost može biti jedan od glavnih čimbenika koji se koriste za predviđanje je li dijete pretilo kada je odraslo zbog genetskih ili ekoloških razloga. Djeca zdrave tjelesne težine imaju manju vjerojatnost da postanu pretili kao odrasli u usporedbi s djecom koja su već gojazna, ali to može biti dramatično zahvaćeno roditeljskom pretilošću. Jedna studija je pokazala da ako dijete mlađe od 10 godina ima gojazne roditelje, vjerojatnije je da će biti dvostruko vjerojatnije da će biti gojazno kao odrasla osoba, čak i ako je dijete još uvijek zdravo za svoju dob. U nekim slučajevima pretiloz djedova i baka također može pomoći u utvrđivanju rizika djetete da postane pretilo ili pretilo. Dio te jake veze može imati vez s genetskim čimbenicima koji se prenose s roditelja na dijete, a koji utječu na tendenciju da budu više ili manje pretili od drugih. Osim genetskih čimbenika, postoje mnogi ekološki razlozi zbog kojih je vjerojatno da će roditeljska pretilost utjecati na buduću težinu djeteta. Izboru hrane u obitelji, prehrambene navike, pa čak i obiteljski recepti mogu utjecati na to kako dijete uči jesti, što najvjerojatnije određuje kako će on ili ona jesti tijekom cijelog života. Također, fizički aktivna obitelj koja sudjeluje u sportu, i drugim aktivnostima na otvorenom zajedno će vjerojatno oblikovati različite navike i rekreativne sklonosti za dijete od obitelji koja troši mnogo vremena gledajući televiziju ili na računalu. Čak i gledanje u obitelji usvojitelja i drugi odnosi koji ne dijele genetsku vezu mogu pružiti tragove o okolišu u kojem se dijete odgaja važno je procijeniti djetetov rizik od prekomjerne tjelesne težine ili pretilosti kao odrasle osobe čak i ako on ili ona još nisu pretili tijekom djetinjstva zbog velikog broja zdravstvenih problema kao što su dijabetes hipertenzija i bolesti srca koje uzrokuje pretilost Poznavanje djetetvog rizika od razvoja pretilosti može dopustiti liječnicima i roditeljima da unaprijed znaju poduzeti preventivne mjere protiv povećanja tjelesne težine. Obrazovanje može pomoći roditeljima i obiteljima da nauče svoju djecu dobrim navikama vježbanja i praksi zdrave prehrane početkom života, tako da postoji i veća vjerojatnost da se te dobre navike nastave tijekom života.